Ale rekli ste u 5 minuta nešto reći. To je vrlo mnogo i vrlo malo vremena. Budući da smo ovdje u prostorijama mladosti, onda je potrebno reći nešto o nastanku ovoga kluba. Ali, ima jedna stvar koju moramo priznati, a to je da nije bilo Gustava Jande, koji inače bio iz Osijeka, Osjećan, i koji je svojevremeno osnovao klub Neptun u Osijeku. On je u stvari bio inicijator sa Smici Klasom Jankom za osnivanje kluba koji bi se zvao Hrvatski veslački klub ili HVK, HVK. To se dogodilo 1912. godine, a prvi čamac kojeg su dobili tadašnji HVKaši bio je upravo Neptun iz Osijeka. Oni su im to poklonili. Prvi izlaz na vodu je bio na Savi u 4. mjesecu, a dom gdje mi danas jesmo, ovdje se i nalazila lokacija HVK. Veslanje je krenulo posljedno posle 1920. godine i veslanje je postalo jedno od glavnih sportova u Zagrebu. I tako dalje, i tako dalje. Poslije ovoga dijela kojeg sam strahovito skratio je uspjeh Martinova i Sarage osvajajući brončanu medalju na svjetskom prvenstvu u Kanadi 1999. godine. U to vrijeme hrvatska vrsta je izborila odlazak osmerca na prvenstvo na olimpijadu u Sydney. I to je vjerojatno najveći uspjeh zagrebačkog veslanja, gdje su Čuljak, zatim Francetić i Kurbilar Petriško osvojili sa svojim kolegama 3. mjesto u Sidneju, to znači brončanu medalju. Godinu dana kasnije Martinović, Smoljanović, Čuljak, Čuljak nije na tada nastupio, su osvojili 2. mjesto na svjetskom prvenstvu. To je isto jedan ogromni uspjeh. To je isto jedan ogroman uspjeh i šteta je što to nije nastavljeno. Razumiješ kaj hoću reći, jer gledaj, ovo se nadoštukava na nešto. Današnja tema je veslanje. Tu mnogi idu gore, dole, sišu vesla, nikamo ne dolaze, nikamo ne stižu. Mnogo ljudi se bavi tim sportom za koje se ne zna još i cilj. Svi imaju lijepa tijela, svi imaju zdrave duhove, ali cilja nema. Šta je meni ljepota veslanja? Prvo što se mogu vidjeti ogledalo ovako fino, prekrasno, to je ljepota veslanja, najbolje. Ha! Veslanje je nešto što je lijep sport, zaista lijep sport. Razvija sve mišiće. Što se na mene više ne vidi, ali razvija sve mišiće. Stječeš prijatelje, zaista drugi sport, niz prijatelja stječeš. Koji je svaki sport? Ono što je veslanje u predivno, da ste stalno van. Stalno se negdje na rijeci, na jezeru, na moru. I stalno mora se jednostavno, ako će četvorica biti, četvorica zajedno,
Osmerite, osmorite zajedno. U dvojicu, dvojicu zajedno. I nema tu puno filozofa. To je zaista onaj poučak. Koliko je najslabija karika jaka, toliko je brz čas. I to je tako, to je najslabija. Nema, ja sam bolji od tebe, ti si bolji od mene. Jer koliko je neko slabiji od mene, koliko će ja slabije ići. Dakle, najbolje, najbolje upravo to da svi zajedno moramo veslati, svi u istom smjeru. I svi veslamo u istom smjeru. Čak nisam zaboravio koji je bilo. To je lijepo. Pa meni je duboko žao što televizija nema miris. Mene prije oho godine, 70 i neke. 70 i neke zapravo. Kad sam ja došao ovom, isti su ovaj mar bio, isti ovaj miris je bio. Zanimljivo da je to nešto što vam ostane osjećanje. To je nešto što veže vas jednostavno. U onom trenutku kad sam ja došao ovamo, kad sam bio mali, kad sam gledao šta se ovdje događa, kad su ljudi oko mene mi pokazivali što je to veslanje, onda jednostavno ne percipirate te stvari. Neke stvari vam prolaze kroz. Ali evo, danas dolazit ću ovamo na snimanje, jednostavno taj miris. To je klub, to je akademski veslanje, klub mladosti, gotovo, to je veslanje. To je ogroman dio mog života, to je skoro 20 godina aktivno mog života, plus još sad veliki dio godina i godina koje dolazim, srećem sa sveslačima, razgovaram sa sveslačima, imam sreću raditi sa sveslačima, imam sreću ostati u sportu. Ali to je onaj dio koji mene recimo savršeno posjeća na veslanje. Veslanje je moj dio života koji ni zašto ne bi uopće mijenio. Ono što meni u ovom trenutku je najjače, zaista taj osjećaj. Recimo, ovaj armar, koji moje ime još uvijek dijelom, mislim, ovaj armar je nije mogu se uvoditi. To je ono što nema ključe. Možda imam negdje, to znam. Gledajte se, ok, uvijek ja veselu u dvojicu i negdje na drugu trećem stakci zazva sam ja u ovoj rači, u većima veselu mi se okrenulo, udarilo u tijelo i spasilo mi vanja kanca. Osim što sam dobio opomenu, sam bio pod vodom, dakle nisam ni znao da sam dobio opomenu, ja sam vjerojatno jedini čovjek koji se uspio vratiti u dvojac. Od vesla utrku do kraja, kad smo izlazili van iz čamca čuvenog mažgona, svi znaju koji je mažgon, ali smo ispumpali jedno 40 litara vode, ali dobro, nismo čak ni bili loši, bili smo šest. Ovo je dokaz kako je i florovi mogu naučiti veslati. I to je jedna prigodna pojava. I kad ljudi vježbaju, onda pogledaju ovu sliku i prepoznaju mnogi sebe u tome. Znači, evo, to su prihvaću zove slonovi veslači na Savi. Evo ovako, znaš kaj bi ja napravio? Znači sad je to čisti pilot. Ovako bi ja napravio. Ko je u cijeloj priči zadužen u kontaktu između veslača i mene? Znači kompletna struktura, ti ćeš snimat cijelo vrijeme, je li tako? I ja ću imati dijalog sa veslačima, je li tako?